Rukometaši branitelja započeli su pripreme za nastavak sezone u Prvoj ligi Federacije BiH, u kojem predstoji grčevita borba za ostanak u prvoligaškom društvu. Naime, zbog smanjivanja broja klubova Premijer lige, iz Prve federalne lige ove sezone će ispasti veći broj momčadi, te je izvjesno kako će morati napustiti 5 ili 6 sastava. Mostarci su prvi dio sezone završili u opasnoj zoni na 14. mjestu sa 16 bodova iz 15 utakmica, i to nakon što su u posljednja 3 kola osvojili 7 bodova. Ovaj pozitivan niz pokušat će nastaviti. Planovi su identični koji prošle godine, znači da se borimo za opstanak u Prvoj ligi Federacije, i to nam je prvi jasan cilj, jel, da se izborimo, da ostanemo. Neće biti lako, ali trudit ćemo se svim silama. Jedino svjetlo što je bilo u prošloj polusezoni su zadnje 3-4 utakse, mogu reći 4 utakse. Tu smo skupili jedan niz bodova koji nas je ostavio, tako reći, živim, da se imamo čemu nadati sad na proljeće. Na probu u klub su između ostalih stigla i dvojica Brazilaca, Emerson i Juan, o čim kvalitetama će struka kluba dati svoje mišljenje u idućim danima. I vidit ćemo, ako nešto bude interesantno, od njih ostavit ćemo. Od njih 3 dvojica su već bili naši članovi, znači novi i stari članovi. To su Ante Pinjuh, napadač koji je došao tu na posudbu iz Širokog Brijega, i Semir Čilić isto tako bio već kod nas, dakle provjereni igrači za nas pojačanja. I Mario Ljubić također, nekad bivši igrač Širokog Brijega koji je prvu polusezonu bio u Ljubuškom, došao je tu kao slobodan igrač i sigurno da će nama predstavljati velika pojačanja. U nastavku sezone trener Ivan Bubalo neće moći računati na Lukomiraka, Gegaja, Miočevića i Bilaća, a vjerojatno i vratara Nikolu Vasilja koji će ostati u Zrinskom. Prvu pripremnu utakmicu branitelj će odigrati 30. siječnja u Rodoču protiv Kroacije Zmijavci, 6. veljače protivnik će biti ekipa Širokog, a 13. veljače momčad Viteza.